dragi gledatelji Prvog TV, lijep vam pozdrav. Svojim hodopisima i slikopisima po nizinama i visinama Stanislava Borovac vodi do najljepših kutaka Hercegovine i okolice. Stanislava fotografijama i detaljima priča najljepše priče. Priče koje nam govore kako je naša zemlja pravo bogatstvo. Stanislava, dobrodošla na Prvi TV. Hvala, hvala na pozivu. Tko je zapravo Stanislava Borovac? Evo onom, po onom što sam ja vidjela, to je osoba koja je jako zaljubljena u prirodu i život koji živi. Pa ne znam, nekako je najteže pričati valjda sam o sebi sad, ono, i ja se neka pitam ko sam. Da. Ali eto, u zadnje vrijeme ljudi me prepoznaju kao planinara i zaljubljenika u prirodu, što je istina. Između ostalog, znači svaki svoj slobodan trenutak pokušavam provoditi sad, ne možda baš na planini, ali na nekim izletima, što u bližoj okolici, što u daljoj, što u BiH, što u Hrvatskoj, tako da možda bi se moglo reći hodopisačica i slikopisačica. Većina mladih svoj zdrav život, fizičku aktivnost mijenja izlascima, poslijepodnevnim spavanjima, a ti zapravo, evo, rekla si, bježiš svakog trenutka u prirodu, slikaš, fotografiraš, uživaš, istražuješ nove krajolike i upoznaješ nove ljude. Kako se rodila ta ljubav? Pa ljubav je od uvijek postojala, ono, uvijek mi je bilo zadovoljstvo i prešetati i uz rijeku i po parku i posjetiti neko mjesto gdje nisam bila, ali da je baš uzelo maha, to je prije možda jedno 3 godine kad sam se uključila u Hrvatsko planinarsko društvo Prelj 1933 Mostar ovdje. Prošla sam planinarsku školu i postala nakon planinarske škole stalni član društva i te ti izleti, ti planinarski izleti su postali nekako moja svakodnevnica. Ljeti možda malo manje, ali proljeće i jesen definitivno. Svaki vikend je bilo na nekom. Svoje avanture si počela nedavno bilježiti na Instagramu, na Facebooku, na društvenim mrežama. Kako si privukla toliki broj ljudi? Pa ne znam, ono dosta mi često ljudi kažu kad nešto u biti nikad ne objavljam samo fotografiju. Da, uvijek je neki fotografiju da povezati sa pričom ili možda šta je mene u tom trenutku posjetilo, šta me podsjeća na slici nešto ili neki događaj koji se dogodio kad sam fotografirala to. I onda pokušavam to prenijeti, znači, i slikom i riječima. Mislim da je možda baš upravo to privuklo. Ta toplina nekako riječi koje izražavaš. Da, nekako popuni. Ono. Fotografija ako fotografija je super, ono i sama, ali kad ima neka dodatna priča, onda je još zanimljivije. Uskoro očekujemo i tvoj blog. Kako će se blog zvati? Napokon. Napokon. Hodopisi i slikopisi po nizinama i visinama. Stranica je u izgradnji, mislim, već je vani, ono već je dostupno na webu, ali ima još nekih malih sitnih detalja koje treba proći. Povezali smo je sa Instagramom i sa Facebook stranicom, tako da tu planiram objavljivati priče vezane za planinarenje, ali priče i vezane koje se svakodnevne. Da, ali nekako u širem obliku. U širem obliku i možda cilj je da jednog dana stranica postane kao neko mjesto gdje će neko doći pogledati i onda pitati za destinaciju, gdje se to nalazi, kako doći, što posjetiti, tako da. Postaješ pravi mali promotor Hercegovine i Bosne već i Hercegovine. Me to pitaju. Da, već me to pitaju na Instagramu, gdje je ovo, kako doći do ovoga mjesta. Naprimjer, sad sam bila na Blidinju prije 2 vikenda i spustila se sasvim slučajno do jednog malog kao zaleđene bare i ta fotografija kad sam je objavila, ono, čak i ljudi koji žive tu u blizini su bili, ma gdje je ovo na Blidinju, kako doći do ovoga. Da, ljudi žive tu, a ne poznaju mjesto. Da. Jednom si izjavila, to jest mislim da si u opisu svoje fotografije napisala da ti nisi osoba koja pratiš ta slijepa pravila, objavi fotografiju u ovo vrijeme, stavi taj i taj filter, jel se još uvijek toga držiš? Držim. Ja ne mogu, ja stvarno nemam tog strpljenja da kad imam tu fotografiju na telefonu i sad navikavam se da trebam čekati da dođem kući da je sa memorijske kartice prebacim da, na kompjuter, ali onako kad imam na telefonu i kad ja to objavljivam u trenutku. Ako imam dostupan internet, ako imam dostupnu mrežu, naravno, pošto često nekad kad odeš na planinu, zavisi na kojem si dijelu, nemaš čak ni signala kamo interneta. Ali ne držim se tih pravila, nemam određeno, govorili su mi objavljuju slike kasno na večer, stavljajte i te hashtagove, tako se privlači.
Mislim da je taj broj pratitelja za mene, to je precijenjeno. Ja bi radije kvalitetno što da, ima. Objavu, a da, objavu, pratitelji nisu bitni. Često ti ljudi komentiraju, vidim da se stvorila pravu interakciju, posebno na Instagramu, što je nekako najposebnije. Kad s ljudima razgovaraš sa svojim objavama, to je nekako najveći nivo objave. Pa je, zato što se ljudi vrlo lako povežu. Znači, ili, mislim, ne znamo se mi svi isto izraziti. Neko se izražava... neko nije riječit, neko se izražava samo fotografijom, neko riječima. Ja povezivam ta dva i riječ i fotografiju. I onda kad nešto napišem, onda mi često ljudi kažu, komentiraju, ja opet ono ko da mi čitaš misli. Ono, to je to, to bi ja isto, samo se ne znam izraziti. Posjetila si brojna mjesta u Bosni i Hercegovini, i nizine i visine. Što ti je najljepše? Koje ti je mjesto onako najviše priraslo srcu? Pa ne znam, ono, ja možda će sad to zvučati ono kao malo, ali meni je Trebišet i dalje. Neko, rodno mjesto je rodno mjesto. Od izvora do početka, mislim, ono, rijeka kao takva, ko nije još bio i ko nije doživio kanon safari ljeti na onaj Trebišetu, onaj, to je stvarno, onaj, a i selo po sebi. Ali evo, ako baš moram izdvojiti neki od izleta, onda bi to definitivno bilo Trnovačko jezero. To mislim da svak treba posjetiti, pored toga što je lako pristupiti. Znači, to je sat vremena hoda od auta, od mjesta gdje parkirate auto, i to je jedan srcoliki prirodni biser i popenjete se i vidite to jezero u obliku srca koje je ono plavo, smaragdno, ono zeleno nekako. Ono, to se ne može opisati. Dosta često stvarno to jesam, ona, u svoje fotografije stavljam i opise da mi zahvali riječi, jer ne možeš izraziti. Da, jednostavno nekada slika i govori više od riječi. Tako je, tako je. Kako se planiraju ti odlasci na planinarenje, izlete, ili jednostavno zna se svaki vikend je rezerviran za planinarenje? Pa svaki vikend je rezerviran za neki izlet. Bio to planinarski izlet ili bio to posjet nekom gradu ili nekom nacionalnom parku. Ali što se tiče planinarskih, samo planinarskih izleta, mi imamo redovni sastanak društva svake srijede i tu većinom onda dogovorimo za naredni. A također imamo i svoju web stranicu i Facebook grupu gdje objavljujemo izlete, iz razloga zato što dosta izleta imamo baš za izlete za građanstvo, koji, znači, može se prijaviti neko ko nema nekog planinarskog iskustva, gdje licencirani vodiči vode određenu skupinu, na primjer, nekad se podijelimo u dvije skupine, ovi će ići na ovi vrh, ovi na ovi, tako da onaj, većinom se to dogovaramo na sastanku, a imamo svoj godišnji ili polugodišnji plan kojeg se nastavimo držati. Kad si spomenula licencirane vodiče i sve, kako se upisati u školu planinarenja? Znam da ste već jednom gostovali kod nas u emisiji, ti i tvoj kolega, i da ste najavili školu planinarenja. Kako se prijaviti i kako postati planinar? Evo, iduće godine, znači, imamo jubilarnu 10. planinarsku školu. Prijaviti se može, uvijek mi na Facebooku objavimo, znači objavu, to je većinom proljeće. Ima link, ispunite svoje podatke, prijavite se. Prošle godine smo imali rekordnih preko 100 kandidata. Evo, baš i u vašoj emisiji, sjećam se, ja i Josip smo bili. Da, i nagradna igra je bila. Nagradna igra je bila. Evo, i moram reći da cura koja je osvojila je ostala u društvu i aktivna odlično, je planinari. Je i tako da, onaj... Ta planinarska škola je nekako kao uvod. To su neki mali... slabijeg intenziteta se kreće izlet i onda to poslije završava maturom, noćenjem u planini, šatorima, odlično, i dvodnevnim izletima. Mogu slobodno reći da je planinarenje jedna od zdravih životnih navika. Jel ti to gledaš samo kao životnu zdravu naviku ili kao i bijeg od stvarnosti, isključi mobitel i odmori mozak? I jedno i drugo, a u zadnje vrijeme stvarno ja imam tu sreću, nemam od čega bježati. Nemam neki posao da mi nešto visi nad glavom i da mi nešto strepi, tako da, ali pobjeći možda i od sebe same, tako nekako, isključim se, istina, isključim mobitel, često koristim samo na airplane mode i onda koristim ga samo za fotografiju. Moji su već navikli na to, znaju da, da sam da na planini, Stanislave. Javim se kad siđem ili tako da. Definitivno, za mene je to neko punjenje baterije. Često promoviraš Bosnu i Hercegovinu hashtagom ovo je BiH. Jesi ti zadovoljna životom u Bosni i Hercegovini, mjestom u kojem radiš i evo radnim mjestom?
Ja sam prezadovoljna. Sada kad bi govorila o Bosni i Hercegovini kao zemlji, ne možemo, mislim da niko od nas ne može reći da je zadovoljen. Nezadovoljstvo nam je vidljivo da, na svakom kutku. Ali upravo tim hashtagom ovo je BiH pokušavam znači pokazati da ima i druga strana priče. Znači nije sve to tako kako nama tisak. Znači Bosna i Hercegovina je zemlja slučaj. Da. I svi mi znamo što se događa na svakodnevnoj bazi, da nam mladi ljudi odlaze, da je to. Ali ima i druga strana priče koju vrlo često nećete vidjeti ni u novinama, ni na televiziji, ni na društvenim mrežama. Da, uvijek se bavimo crnim temama. E, onda baš zato te fotografije, te priče i taj hashtag ovo je BiH. To je u biti pokrenuo jedan fotograf koji je rodom iz BiH, ali živi vani, mislim da je u Njemačkoj. I onda je imate ovo je BiH hodočasnik, onaj hashtag. I meni se svidjela ideja kao takva. Tako da ako je neka slika uslikana u Bosni i Hercegovini, obavezno stavljaju. Ide hashtag ovo je BiH. Ti radiš sa starim i nemoćnim ljudima, završila si politologiju, planinariš, sve nekako sa različitih strana. Kako si se kao politolog pronašla u tom poslu? Pa iskreno, kad sam upisivala fakultet, ja sam upisala novinarstvo, završila prvu godinu i to nekako meni nije odgovaralo, nisam se pronašla tu i onda je te godine otvorena politologija i mi smo bili prva generacija. I nakon te tri godine jednostavno nisam se vidjela, nisam nastavila dalje, ostala sam tu gdje jesam. U međuvremenu sam radila sam u Međugorju u jednoj suvenirnici, onda sam upoznala ove Amerikanke za koje danas radim i one su mi rekle kako imaju humanitarnu organizaciju. Ja sam odlučila volontirati i volontirala sam nekoliko mjeseci u organizaciji St. Joseph the Worker i nakon par mjeseci one su meni ponudile stalan posao. A sad sam u zadnje vrijeme nastavila na socijalnom radu, zato što mi više odgovara prirodi mog posla. Magisterij. Da. Zato što organizacija za koju ja radim je većinom 80% naših korisnika jesu stari i nemoćni. Imamo jedan starački dom, jedan hospicij. Sad je jedan u izgradnji. Evo, nadamo se da će biti otvoren krajem drugog mjeseca iduće godine. Svaka vam čast. Kao djevojčici ti je dijagnosticirana skolioza i to neki teži oblik. I rekla si u jednom intervju da ti je život dao drugu šansu. Na što si točno mislila? Pa, mislim, za one koje ne znaju, skolioza je iskrivljenje kralježnice na naopako. Ja sam dugo godina kao dijete nosila aparate koji su kao trebali to ispraviti, međutim, to nije ništa pomagalo. I onda je odlučeno da se ide na operaciju. Tako da sam 2012. imala prvu operaciju i onda mi je doktor... To neću zaboraviti od tog šoka i od svega toga. Ono, kaže ti da ti mičeš nogama, ti ne možeš micati nogama jer ti ne dolazi povratna informacija u glavu. I onda kad se sve to smiri i ti dođeš kao sebi i onda je kao sjeo kraj mene i rekao mi da postoji neke stvari koje za mene u životu nisu. Kao ne možeš ovo, ne možeš ovo, ne možeš ono, ako želiš hodati nakon 30. Mislim, svi se mi slijepo držimo toga zato što nam je svima važno da smo zdravi. Kad ne daj Bože nešto bude, uvijek je a što nisam ovo, a što nisam. Onda sam prije 4 godine izvadila 2 šipke. Moj doktor iz Zagreba je došao ovdje raditi neku suradnju sa kliničkom bolnicom Mostar. Tako da mi je to rađeno ovdje. Inače sve radim u Zagrebu jer je on gore. Od malena me liječi. I... Onda je ušao u sobu i rekao, kao sutradan nakon vađanja ti šipki, sad možeš sve. Sad možeš sve. Ali polako, poznavajući tebe polako. Ali kad ti neko tako kaže, onda sam htjela sve. I onda sam rekla, sad ću se prošetat ću vas, doslovno sam se obraćala svojim nogama. Prošetat ću vas sad na mjestima. I planinariš i šetaš gdje niste i bili. Uživaš. Pa pokušavam. Mislim, imam sreću stvarno da radim taj posao koji radim. Tako da sam svakodnevno na terenu. Nemam uredski posao, to je satak vremena dnevno. Neke papirologije, ali mi između ostalog naša glavna misija je dostavljanje hrane. Tako da širom Hercegovine imamo oko 225 kuća gdje svaki mjesec dođemo. Znači uđeš u tu kuću, pričaš s tim ljudima i onda vrlo često su stranci sa mnom. Pomažu mi, koji naši inače donatori, jer se mi financiramo isključivo iz donacija, što iz Amerike, što iz Europe.
I onda ako je tu neko mjesto, ako je tu Kočuša, ako je tu Hardomilje, ako je tu u Tihaljini, ako smo, ja volim svrati na to mjesto i radi sebe, a i radi njih. Radi, zato što znam da tu ponudu neće vidjeti u ovim razvikanim turističkim destinacijama, ponudama i sve. Jesi ikad evo, pri planinarenju pomislila zabolit će me opet leđa, vratit će se nešto, neću opet moći planinariti? Nikad nisam. Nikad, taj uvijek strah, si pozitivna. Taj strah stvarno, ono, mislim, ti strahovi nekako, oni mogu biti dobri, ono, kao da. Svaki strah može ti pomoći da u tom trenutku odlučiš onako kako treba i sve to. Ali sad strah da će mi se nešto dogoditi, da neću više, nemam takve strahu. Uvijek mi je ono nekako, uživam ja kad krenem na taj izlet, ono, u mene je to polako. Mislim, moji se uvijek šale kad idu sa mnom u grupi društva, oni znaju da sam ja uvijek zadnja. Ja ću stati pomirisati svaki cvijet koji mi se mirše, uslikat ću taj kamen iz 3, 4, 5 uglova. Ono, ja sam uvijek zadnja. Tako i treba, zna. Polako, ali sigurno. A zato silazim brzo. Bježiš, jel? Stanislava, za kraj našeg razgovora ja ti želim još mnogo osvojenih i nizina i visina, mnogo slikopisa i naravno mislim da ćemo se družiti kad pokreneš blog, rado ćemo objavljivati svaki tvoj izlet, svako tvoje planinarenje. Želim ti mnogo uspjeha u daljem radu i lijep pozdrav. Hvala na prilici. Dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti, također i vama lijep pozdrav do idućeg utorka i Top magazina.